Onaj tko je bar jednom posjetio vodopad za rečki krov zna zašto domaći i gosti ovdje traže bijeg od dinamične svakodnevice. Lokalna ga zajednica ljubomorno čuva od, može se reći, svjetske javnosti, no ne može vječno ostati skriven. Mora će doći do njegove komercijalizacije, htjeli mi to ili ne htjeli. Iako je pazinska javnost godinama prije zaključila ne, nećemo komercijalizirati za Rečki, nego ćemo komercijalizirati pazinsku jamu, a za Rečki ćemo pustiti za svoje potrebe, kao jednu malu ekološku oazu. Međutim, ja sam mišljen da će to morati doći vrlo brzo, na bilo koji način, da li dati koncesiju ili naplatiti samo parkiranje ili neki drugi način. Dakle, gostima tamo već moramo osigurati neke uvjete, moramo osigurati neki WC, moramo osigurati da oni negdje ne padnu. Zanimljivo, u svibnju bilježe 10%-tni porast dolazaka. Osim blagdana koji su ove godine išli na ruku turističkim djelatnicima, razloge valja tražiti i u sve kvalitetnijoj ponudi. Turisti u Pazinu ne traže kulturu i zabavu, već prirodne ljepote i adrenalinske sportove. Spomenutu pazinsku jamu turisti otkrivaju u speleo avanturama, i to tijekom cijele godine. Pazinsku jamu turisti preletom ziplinom mogu promatrati iz ptičje perspektive. 8-5. Ove sezone u turističkoj zajednici Središnje Istre goste su dočekali s 10% više smještajnih jedinica no lani. Od 3000 ležajeva, 80% otpada na kuće za odmor. Ta lepeza je toliko široka da ima i slabijih objekata koji opet imaju neku vrstu bazena, pa do zbilja vila koji imaju sve all inclusive accommodation. Njemci i Austrijanci najbrojniji su gosti Središnje Istre. Čine oko 60% gostiju. Slijede ih Nizozemci i Belgijanci, pa Englezi. Struktura je to koja se ponavlja iz godine u godinu.